Evo, zahvaljujem Mateji, dobar dan svima. Prvo ću reći veliko hvala govornicima koji su se odazvali danas. Ovaj okrugli stol je imao nekoliko praznih stolica, nažalost. Eminentni autoriteti, takozvani, od gospodina Capka, kolegice Bubaš iz Ministarstva zdravstva, Bernard Kajić i drugi su mi jučer otkazali bez zapravo koherentnog objašnjenja. Rekli su da su svi odjedanput dobili neke iznenadne obveze. Tako da to nije dobar znak. Hrvatska javnost zapravo na neki način podnosi i tolerira sve što nam rade 3 godine i gospoda nisu danas bila u stanju odgovoriti na moja pitanja. Ja sam organizirao ovaj okrugli stol kao zastupnik sa namjerom da se otvori jedna ozbiljnija rasprava o ovoj pandemiji i da se ne ponove neke greške koje su se dogodile. Dakle, mislim da javnost zaslužuje istinu. Ja ću inzistirati do kraja da javnost saznaje ko su ti ljudi, takozvani profiteri, koji su iskoristili ovu nevolju da bi dodatno zaradili, ali i odgovornost konkretnih ljudi u stožeru, ali i koji su utjecali na javno mijenje, na jedan način da su zapravo utjerivali strah u naše ljude. Nastala je velika šteta po mentalnom zdravlju djece i tek ćemo s vremenom, ja mislim, otkriti zapravo do koje mjere je hrvatski narod traumatiziran u ovoj COVID pandemiji. Ja ću ustrajati u svom radu, mislim da ovo sve treba biti jedna velika pouka za sve nas, pa i za medije. Vidim da otkazuju intervjue i slično, a vrlo rado su dolazili u zadnje vrijeme i koristili javni prostor da promiču mjere i svoja mišljenja. Prema tome, evo, što mogu reći, da u ime birača i ljudi u Hrvatskoj inzistirat ću do kraja da dobijemo odgovore. Evo, možete i slobodno pitati ako vas zanima nekoga koji su djelovali. Ja vas pitam koje su glavne poruke koje ćete vi poslati, koje ste poslali iz našeg okruglog stola? Evo, prva poruka je da ovi koji su odlučivali u naše ime nisu u stanju zapravo opravdati povjerenje. Dakle, mislim da treba postaviti pitanje da li gospoda Capak, Bubaš, Kajić uopće su kvalificirani da i dalje rade svoj posao i da vrše ovakve dužnosti. Dakle, javnost zaslužuje odgovore, pa i oni na neki način su bili obvezni danas poštivati Hrvatski sabor i ovdje doći. Druga stvar je što se tiče pandemije općenito, vidimo da neke države poput susjedne Slovenije reagiraju i omogućuju primjerice da se vrati novac građanima, razne kazne i ono što, sve što se naplaćivalo zadnjih 3 godine. Mislim da Hrvatska, ako nećemo dobiti ispriku, ljudima treba omogućiti da im se vrati novac, a čuli smo danas i od kolegice Repić da konkretno su ljudi stradavali, dobivali otkaze i slično, pa u najmanju ruku zaslužuju da se vrate na radno mjesto. I kako komentirate da je zapravo prvi okrugli stol gdje su pozvane dvije strane bio sazvan sa krajem pandemije, epidemije Hrvatskoj, da na kraju se ova druga strana koju su promovirali te se mjera nije pojavila? Evo, ja kažem, nisam dobio koherentno objašnjenje, ne znam gdje su gospoda danas. Nije dobar znak, nije ulijeva povjerenje. Bio sam domaćin sam, nije ovo bio sastav nekog povjerenstva. Ne znam zašto bi se uplašili, ne grizem prema tome, ali ću ustrajati na odgovore do kraja. Koje su to konkretno loše stvari koje su učinjene u pandemiji? Pa ne znam gdje bi počeo. Dakle, primjerice ovo etiketiranje i dijeljenje društvo na cijepljene i necijepljene. Neki takozvani stručnjaci su čak javno sugerirali da necijepljeni ne zaslužuju bolničko liječenje i slično. Dakle, to su sramotne stvari. Mislim da znanost je, povjerenje u znanost je teško narušeno. To je gospodin Vrček lijepo objasnio. Dakle, sami znanstvenici nisu nikad postigli konsenzus
u ovoj pandemiji, a jedna strana je potpuno isključena iz javnog prostora. Dakle, to nisu dobre pojave, da ne govorim o ulozi faktografa, takozvani ovi koji provjeravaju činjenice. Imamo jednu pojavu cenzure koja nije dobra. Na kraju, gdje je nastao virus u Kini, u komunističkoj Kini, ispadne da zapadni svijet sve više liči na Kinu, a ne obrnuto. To su vrlo zabrinjavajuće pojave, a neki ljudi su odgovorni, da ne otvaram cijelo pitanje tiskanje novaca, zabrane rada i ovu inflaciju koju imamo danas, velikim dijelom zbog tih odluka. Iz Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo su nam najnedavno govorili da oni zapravo za sve što su imali o pandemiji rekli na dan kada je završena, kada je proglašen kraj pandemije na konferenciji za javnost, i da oni više ne misle komentirati pandemiju, odnosno ne misle više komentirati epidemiju, bavit će se drugim stvarima. Je li to vama, kao što li kažu, sva pitanja su dobila odgovore i treba li sad zaustaviti? Ne, mi tek sad počinjemo ovu potrebnu raspravu u javnosti. Dakle, dugo nije bilo ni moguće okupiti ljude sa različitim mišljenjima za istim stolom. Mislio sam da je danas to jedna dobra prilika, ipak je proglašen kraj pandemije. Nije se dogodilo, ustrajat ću. Međutim, mislim da je krivo i da nije točno da oni nemaju odgovornost prema hrvatskoj javnosti i dalje odgovarati na konkretna pitanja. Možda su okolnosti danas drugačije, ali oni nisu bježali od kamere sve do sada i mislim da trebaju, ako će i dalje biti na tim položajima, dužni su, po mom uvjerenju, dužni su odgovarati na pitanje ne samo nas, nego općenito građana. Dakle, nisu posljedice male, ovo su vrlo ozbiljne stvari. Neki upozoravaju da mentalno zdravlje djece je tako teško, psihijatri nikad nisu imali više posla. Ko će odgovarati za sve to? Da li je sve, kad gospodin Capa kaže neke mjere nisu imali smisla, koje mjere? Neka objasni na što konkretno misli. Prema tome, ja ću raditi svoj posao kao zastupnik i dosljedno ću svojim uvjerenjima štititi interese svojih birača. Evo, ja bih još zaključno samo dala riječ.